Draga braćo i sestre i dragi naši prijatelji koji nas vjerno pratite na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije, dobrodošli i danas na naš biblijski studij. E, nastavljamo dalje sa našim proučavanjem otkrivenja 13. poglavlje što smo počeli prošlog tjedna. Pa evo i vas pozivam da otvorite vaše Biblije kako bismo evo, mogli zajedno čitati i analizirati Božju riječ, znači rekli smo otkrivenje 13, prošlog smo tjedna počeli sa prvim redkom, danas ćemo nastaviti sa drugim, znači otkrivenje 13, redak 2, i tu stoji. I koju vidje, bijaše nalik leopardu, i noge joj kao medvjeđe, i usta joj kao ralje lablje. I zmaj joj dade silu svoju. I prijestolje svoje. I vlast veliku. Ivan započnje. I zvijer koju vidijeh. E, ovdje se se prijatelji, važno napomenuti da je ova zvijer sastavljena od prve tri zvijeri, znači predstavnika, je, te su zvijeri simbolizirale ili bile, bile predstavnici, predstavljale eh, političke sile, kraljevstva, iz Danijela 7, znači Babilon, e, Perzija i Grčka, jel? E, očito što nam se hoće reći sa time, e, Sotona brzo uključuje ono što je prethodno koristio i što se pokazalo učinkovitim. Da kažemo najbolje, Babilon, Perzija i Grčka odlikovali su se određenim karakteristikama koje su im omogućile da steknu veliku vlast, veliku moć. Papinska zvijer, koristeći uspjeh svih ovih, uspjela je ne samo dobiti te karakteristike, većih i zadržati. Jel? I na taj način naravno je onda dobilo papinstvo moć koja je trajala dugo vremena. Baš zbog toga. Jel? I vidite kako je onda on nju vidio u toj viziji Ivan. Kaže da je nalik Leopardu. Ajde u nas da samo na trenutak otvorimo tekst u Jeremiji, 13. poglavlje, znači Jeremija, 13. poglavlje čitamo 23. redak. Znači Jeremija 13, redak 23. Kaže, može li etiopljanin promijeniti kožu svoju ili leopard pjege svoje? A vi možete li činiti dobro? Navikli da zlo činite svi jako dobro znate, vidite evo i na ovoj ilustraciji pred sobom na ekranu. Dakle, leoparda je jako teško znate, prepoznati kad je u šumi. Dakle, drugim riječima nam se što hoće reći u vezi ove zvijeri, da je ona kamuflirana. Zaista vuk u janječoj koži. I stoga može raditi, a da je ne vide, znate, na svojim ciljevima, i za scene. I to je doista uočeno u politici Vatikana. Znači, sposob, sposobni su koristiti jednu politiku ovdje, proturječnu ondje, što god odgovara njegovim podlim ciljevima. Ja? Poput Grčke koja je u Danielu 7 bila predstavljena sa Leopardom, Papinstvo je tvrdilo da je sjedište učenja i civilizacijskih postignuća. Dalje kaže Ivan da su joj noge kao medvjeđe. Kako medvjed hoda, gdje se on šeta, pa gdje god hoće. Papinska zvijer svojom ogromnom veličinom, svojom prijetećom moći, uspjela je uvjeriti sve potencijalne izazivače da se pokore. Kad bi ga samo pogledali, sve bi sile zastale. Opis Perzije u Danilu 7 redak 5 sugerira medvjeda u prijetećem položaju. I rečeno mu je kaže ustani, jedi mnogo mesa. I kaže usta joj kao ralje lavlje. Babilonski kralj imao je usta koja su bila i pompozna i prijeteća. Imamo primjera dva u Danielu. Evo što možemo pogledati. Daniel 4.30. Dakle, Daniel 4. redak 30. Kaže, kralj progovori reče, nije li to taj veliki Babilon što ga ja sagradi kao kraljevsku prijestolnicu snagom svoje moći i na slavu svojega veličanstva. Tu vidimo, znači, kako je imao usta koja su bila pompozna, jel. A onda opet ovdje u trećem poglavlju, u devetnaestom retku, Daniel 3. Redak 19 kaže, na to se ne, Nabukodonosor ispuni srđbom i promjeni se izraz lica njegova prema Šadraku, Mešaku i Abednegu. On progovori i zapovjedi da zagriju peć sedam puta jače no što je obično zagriju. Znači, ovdje je opet, vidite, znači, a, govorio prijeteće, jel', Papinstvo naravno ima istu reputaciju kao i Babilon, jel? Znači isto pompozan govor, ali i prijeteći, jel? Prema Danielu 7, reci 8, 20 i 25 i Izaija 31, redak 4. E sad, ne znam mi se primijetili, isto prijatelji i braće i sestre, kad smo sad razmatrali ovaj prvi dio ovog drugog retka, da je redoslijed tih zvijeri obrnut nego u Danijelu. Znači, red ili red, redoslijed zvijeri nije kao u Danijelu. Danijel govori o lavu, medvjedu i leopardu, je li tako? E, a ovdje je obrnuto, kaže leopard, pa medvjed, pa onda lav. E, što mislite, zašto je to tako? Evo, jedna sugestija. E, to jednostavno može biti zato što je Daniel gledao naprijed, na ono što će doći. Hačate. Ovoga. Dok Ivan gleda natrag, vidi ono što je bilo. <laughs> Zato je redoslijed obrnut, jel? E, super. E, idemo dalje. E, ovdje kaže, čitali smo i zmaj joj dade, sad zapazite, silu svoju i prijestolje svoje, i vlast veliku. Nije lako reći, jesu li ove, ovi elementi primljeni u bilo koje određeno vrijeme. E, 12. Poglavlje se bavilo sa ovom promjenom. Na račun, znači, umirućeg eh, rim, Poganskog Rimskog carstva. Jel? Kada se državno crkveno državno uređenje uzdizalo, jel, znači papinski Rim. E, i bilo je veselje zbog toga, jel, o tome smo tamo vidjeli u 12. poglavlju e, da ovoga otkrivenja. Ali ovako, e, kad tu kaže iz to je civilna vlast, jel, to je bio znači poganski Rim. E, joj dade zvijeri znači papinskom Rimu dade silu svoju. Pazite, prva stvarna sila ili moć dana je kada? Pa Konstantinovim postavljanjem kršćanstva kao državne religije carstva. Onda kaže prijestolje svoje, to se može odnositi na vlast da sudi ili na doslovno mjesto vladavine, znači velika usta, roga koji dominira na četvrtoj zvijeri, jel? Daniel sedmo poglavlje. Prijestolje kao simbol autoriteta suđenja, jel? vjerovatno datira od Justinijanove dodjele titule Pontifex Maximus, to je glavni vjerski vladar papinstvu. Ovo tako da bi to onda stavili u taj vremenski okvir sa tim značenjem jel Papin, sve je to znamo bilo u rimu možemo stoga onda ustanoviti kako prijestolje jel se odnosi na ovo sjedište moći na rim e, naime kada se proučava imamo to u otkrivenju dva redak 13 pergamsko razdoblje crkve, pergam znači zemaljsko uzdizanje, jel? znači razdoblje e, uzdizanja čovjeka bez zakonja, antikristovog sistema, e, premještanje prijestolnice iz Rima u Konstantinopol od strane Konstantina dalo je papinstvu fizičku lokaciju na kojoj je moglo graditi svoju sferu utjecaja a Justinijan je ovo prijestolje učinio službenim. Tako se stvarno ovoga ispunilo, kad kaže da je zmaj, zmaj dao svoje prijestolje. Ja? I kaže vlast veliku, naglasak, vidite, veliku. Čini se da to nadilazi gl onu uh, glavnu vjersku titulu, je, uh, Pontifex Maximus, jel, glavni vjerski vladar i veličanje jednog od rogova činjenica da je Karlo Veliki dopustio njegovo krunisanje od strane pape, činjenica da je Oton Veliki osnovao e, carstvo zvano kao Sveto-Rimsko carstvo, čiji prva riječ naslova uzdiže papinstvo, Sveto-Rimsko carstvo, jel, pokazuje veliku vlast koju je zmaj, odnosno civilna vlast, dala papi. Evo, to je pitanje što se tiče e, našeg današnjeg proučavanja. Tu ćemo stati, nastavit ćemo evo, sutra. Neka gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo evo, danas ukratko razmotrili, a koje su zaista evo, bile zanimljive i dakle, vidjeli smo na koji način i kako se dakle, taj dio proročanske riječi ispunio u povijesti.